أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovani i uvaženi muftija Ejub efendija Davutoviću, izaslan džeres uleme, poštovana ulemo, poštovani gradonačelniče, draga braćo i sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Drago mi je da sam danas ovdje među vama u ovom našem džematu Ledenice Gornje. Drago mi je da mogu prisustvovati otvorenju ove lijepe džamije koja je ovdje ispred nas, koja je svjedok naše čvrste vjere u Allaha Dželešanuhu, vjere da dobro djelo i dobro ljudi ne može biti poništeno i da dobrota koju ovaj narod ovoga kraja i sebe i sijava na temeljima naše uzvišene vjere ostaće trajna smjernica svima nama za našu budućnost. Ljepota ove džamije koju vi sami vidite, braćo i sestre, je u stvari ogledalo duša našeg čovjeka, ono što on u sebi vjekovima na ovim prostorima gradi, nosi, ono što naš čovjek pokušava ostvariti i pokušava realizirati u životu, jeste u stvari stalna briga za ono dobro na koje nas uzvišeni Allah Dželšanhu upućuje. Danas smo ovdje da sa njima podijelimo radost. Želim čestitati naravno svima onima koji su pomogli, oni koji su se odazvali, oni koji su danas ovdje sa nama, da ovu radost podijele. I želim kazati da se sjećam kada je ovo mjesto ovdje gorilo. Bio sam na ovim livadama ovdje kada smo pokušali odbraniti ove prostore. Sjećam se ljudi koji su ovdje dali svoj život. Sjećam se doktora, zaboravio sam možda ime, ali sjećam se tog hrabrog čovjeka koji je zajedno sa nama u rovovima oko ovoga džemata branio vjeru, čast, dostojanstvo, život i sve ono što je istinska vrijednost za koju se svaki čovjek na ovom svijetu treba založiti i treba, braćo i sestre, biti spreman i na najveću žrtvu, a to je dati svoj život na posljedku da bi se odbranilo ovo naprijed o čemu sam kazao. Zbog toga ova naša džamija ovdje u Ledenicama Gornjim zaslužuje da bude istaknuta mimo sve druge džamije na području Medžlisa Islamske zajednice Gradačac. Nije njena ljepota u tome što je ona možda veća i odnosno manja od drugih, ni po tome što su u nju ugrađeni mermeri ili možda neki drugi materijali skupi. Njena vrijednost je u tome što je ona proizvela ljude onakvi kakav je bio doktor i kakvi su bili drugi borci iz ovoga džemata koji su prava vrijednost. Jer zapamtite, braćo i sestre, nije vrijednost u građevinama, nije vrijednost u materijalnim sredstvima, prava vrijednost je u stvari vrijednost duha, ljudi, njihovih etičkih i moralnih vrlina. Mi danas, nažalost, živimo vrijeme kada se pažnja posvećuje ko ima bolje ovo ili ono. To je materijalizam u koji smo zapali. Ali niko danas ne nudi odgovore, braćo i sestre, šta i kako rješavati teška pitanja u našem društvu,
među nama, među ljudima. Nauka je možda napredovala, ali nauka nije mogla i neće moći odgovoriti na pitanje zbog čega je u Gornjim Petrovicama kod Kalesije prije dva dana silovana starica od 80 godina. To ne može niko dati odgovor na to pitanje. Zbog čega je prije samo dan u Dubravama kod Živinica brat s igrom isjekao dva rođena brata? Da li o tome možemo naći odgovor? Možemo li sebi dati odgovor šta se to dešava s čovjekom koga ispraznimo, oslobodimo? Kako vole kazati oni koji nas zavode na krivi put, kada čovjeka oslobodimo vjere? Imamo li odgovor na to pitanje? Naravno da nemamo. Naravno da nemamo. Naravno, braćo i sestre, među Bošnjacima danas pokušava se nametnuti lažna dilema. Lažna dilema. Da li džamija ili radno mjesto? Svako onaj ko postavlja ovo pitanje, u stvari je zlonamjeran. Naprotiv, i džamija i radno mjesto. Trebaju nam visokomoralni ljudi koji će braniti, braćo i sestre, vrijednosti, ljudske vrijednosti, koji će zaštititi čovjeka, jer čovjeka se zaštititi ne može, izuzev da se u čovjeku probude vrijednosti i da on sam štiti sebe. Kako ćete zaštititi staricu? Kako ćete zaštiti vlastitog brata o sebe, ukoliko nemate izgrađene moralne vrijednosti? Sjetimo se, braćo i sestre, riječi Allahovog poslanika koji je upućivao nama kao vjernicima. I ove vrijednosti, te riječi u stvari trebaju da budu podloga naših života, a one se ne mogu čuti nigdje izuzev sa mimbera džamije. Kaže poslanik, živi kako hoćeš, ali znaj da ćeš jednog dana umrijeti. Radi što god hoćeš, ali znaj da ćeš jednog dana položiti račun za svoje poslove. I voli koga god hoćeš, znaj da ćeš ga jednog dana ostaviti. Braćo i sestre, oni koji nemaju u sebi ugrađene ove vrijednosti, oni ruše život. Ne postoji ništa što je sveto za njih na ovom svijetu. Sve što je oko njih, oni gledaju samo korist u tome. I gledaju da li to mogu iskoristiti za svoje kratkotrajne ciljeve. Za uživanje, kako Kur'an kaže, njima je ovaj dunjaluk igra i zabava. A je li dunjaluk igra i zabava? Je li ovo što mi živimo, ovo kako nas je Allah stvorio, uistinu igra i zabava ili velika odgovornost koju imamo za to? Zbog toga danas ovdje u Ledenicama želimo ukazati mi, ljudi iz islamske zajednice, da vrijednosti za koje se vrijedi boriti, braćo i sestre, su univerzalne vrijednosti i zapamtite, tiču se svakog od nas. Svakog ovdje pojedinačno na ovom mjestu, svi mi ovdje koji smo došli, one nas se tiču. One su, braćo i sestre, najvažnije. Čovjek će svakako otići sa ovoga svijeta, ali je li nam svejedno kako ćemo otići? Je li nam svejedno kako ćemo ovaj život proživjeti? Onima kojima je svejedno, istakao sam ova dva primjera. Onima kojima je svejedno, oni ovako postupaju. Onima kojima nije svejedno, oni ovako postupaju. Oni grade na ovom svijetu, čine hajr,
ostavljaju generacijama koje dolaze. Oni obogaćuju ovaj svijet. Oni ga ruše i siromaše. I na koncu, ne treba vam puno govoriti, bili ste svjedoci kao i ja, da oni koji vjere nemaju su poput skakavaca koji sva polja opustoše, sve nam poruše i na kraju nama ispostave račun. Nama ispostave račun. Braćo i sestre, nisam od onih koji zagovaraju da pravimo džamije na svakom mjestu, ali jesam od onih koji smatraju da džamije moraju biti tamo gdje im je mjesto. Ovo Gornje Ledenice su mjesto gdje džamija mora biti. Zbog nas, ali i zbog drugih. I zbog onih drugih, za koje smo na koncu, braćo i sestre, mi odgovorni. Jer odgovornost nema ko do musliman preuzeti na sebe. Musliman je odgovoran za život. On ga ne može uništavati. Onaj ko digne ruku na život, na bilo koji način, ono što koristi ljudima, nek zna da je iznevjerio Allaha, poslanika i generacije muslimana. Zbog toga, ja sam duboko ubijeđen jer sam bio svjedok da ovi ovdje ljudi ispravno postupaju. Želim ih pohvaliti i zamoliti dragog Allaha da im usliši sva dobra koje su učinili, ne samo ovu džamiju, najlakše je džamiju možda napraviti. Ali vratiti se drugi i treći dan posle Daytona u svoje mjesto je u stvari ono što su oni pokazali kojim putem trebaju Bošnjaci muslimani ići. Zbog toga oni zaslužuju naš jedan dobar aplauz danas. Da ih nagradimo, da kažemo da to cijenimo. I da im kažemo da učimo na njihovom primjeru. Jer badava sve, ako učiti ne znamo, i badava sve, ako na nečemu naučiti ne možemo. Sve možemo ostaviti, okrenuti glavu i kazati, jednom davno se to desilo. Ledenice Gornje su primjer gdje trebamo učiti. I zato hvala vam što ste došli da ovdje se podsjetimo na tu lekciju, da je ponesemo sa sobom i da je predamo u amanet našoj djeci. Braćo i sestre, Ramazan je pred nama, želim vam čestitati nastupajući Ramazan. Blizu je taj mjesec, želim da ga provedemo, ako Bog da, u sreći rahatluku. I svima vama želim puno, puno sreće, braćo i sestre, neka vas Allah nagradi za vaš trud. Salam.